Mi kao Hrvatski suverenisti se oštro protivimo namjeri Tomislava Tomaševića, gradonačelnika grada Zagreba i njegovih suradnika, da sada nakon što su upropastili gradsku plinaru Zagreb, opskrbu, da ju sada takvu devastiranu prodaju bud zašto i 100% udjela grada Zagreba, odnosno Zagrebačkog holdinga, nekom kupcu na tržištu i potencijalno još veću štetu učine hrvatskim građanima koji od sutra 1.4. Imaju enormno povećavanje cijene, bez obzira na zalaganje vlade Republike Hrvatske koje su intervenirali tu sa svojim instrumentima smanjenja PDV-a, socijalna komponenta energetski osiromašenim građanima, umirovljenicima, još uvijek se ne može i neće se taj sutrašnji udar na standard hrvatskih građana dovest u nekakvu održivu razinu, a Tomislav Tomašević, gradonačelnik grada Zagreba, kao pijani milijarder, prije godinu dana, u 6. mjesecu, su bili obaviješteni da je poremećaj evropskog i svjetskog tržišta plina na vidiku i da trebaju kupiti, kao sve civilizirane, normalne, odgovorne države svijeta, kupiti plin po nižoj cijeni od 10 eura tada po megavat satu. Međutim, ne, oni to nisu napravili, niti tadašnje vodstvo, onaj Pirija iz HDZ-a, niti nadzorni odbor koji je Bandić postavio još pokoj mu duši, a Tomašević je odmahnuo rukom da se to njega ne tiče. Ne tiče ga se na način da je u međuvremenu plin enormno poskupio, znači nabavna cijena je sad ne više 10 eura, nego preko 75, odnosno 86 eura po megavat satu, troškovi su ogromni, kako za kućanstvo, tako i za poduzetništvo. Gradska plinara Zagreb ima obvezu opskrbljivati, ne znam, oko 4-5 tisuća poduzetništva koji su u toj, sa fiksnim cijenama u ugovornom odnosu i taj trošak treba podijeliti. Taj trošak prelazi 150 milijuna kuna, međutim, sada Tomašević umjesto da se suoči sa rješavanjem tog problema koji je sam začeo svojom neaktivnošću, nesavjesnošću, neodgovornošću, on to sad hoće prodati. Eto, bud zašto. Protivimo se tome i ovo je poanta priče cijele današnje. Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i USKOK mora reagirati, mora istražiti li je u pitanju evidentno kazneno djelo ako protiv službene dužnosti, nesavjesnog rada, zlouporabe položaja. Prema tome nema nikakvog razloga, tu su opipljive štete i jasan trag neodgovornosti, odnosno kazne odgovornosti odgovornih za propuste na štetu građana Republike Hrvatske. Zato vas molim, prenesite to i nadam se da će i policija, državno odvjetništvo, krim policija, sve nadležne službe, nadzorne službe, navodno su pokrenuli nekakvi nadzorni postupak u Zagrebačkom holdingu da utvrde ko je konkretno, jer se sad Tomašević se sada izvlači na način da kaže ne, to je HDZ-ovo vodstvo Pirija, zanemario svoju dužnost u tom periodu 5. i 6. mjesec, a Pirija pa kaže ne, ja sam ga obavijestio, ali on je odmahnuo rukom. U međuvremenu, znači, to poduzeće propada. Čuo sam 29.3. prekjučer da je imenovano novi direktor, novo vodstvo. Navodno da je opet imenovan za direktora Mladen Penović, onaj poznati, čuveni šef Dudua, za kojim se vuče repovi dugi kao Janaf od 16 milijardi kuna. Pa gdje smo mi to, ljudi? Gdje smo došli da tako kadroviramo Tomaševiću, suoči se sa svojom odgovornošću, prijavi se sam DORH-u i USKOK-u i reci ko je kriv za osiromašenje građana grada Zagreba.